svečano obilježeno Josipovo. Održana informativna tribina u povodu Svjetskog dana voda. Tradicionalno na blagdan Svetog Josipa ratna škola Ban Josip Jelačić posjetila je Zabršić. 12. godinu za redom delegacija škole sa polaznicima 12. naraštaja obilježila je dan svog zaštitnika Svetog Josipa i dan škole. Svečanost je započela prijemom kod gradonačelnika Željka Turka s predstavnicima gradske vlasti. Sa sve više istinske topline, međusobnog uvažavanja jednog našeg osjećaja ovoga grada, osjećaja Zagrebačke županije, da ova ratna škola, dakle vrhovna zapovjedna škola Hrvatske vojske, pripada nekim svojim dijelom u ovaj naš grad, u ovu našu Zagrebačku županiju. Meni to čini osobno zadovoljstvo, nadam se da i vi kao danas zapovjednik zajedno sa ovim suradnicima, a i da će ovaj naraštaj ratne škole podijeliti taj osjećaj na kraju ovog našeg današnjega dana. Polaznicima 12. naraštaja ratne škole uručeni su pokloni kao znak uspomene na današnji dan. Nakon toga uslijedilo je polaganje vijenaca i paljenje svijeća pri spomeniku palim borcima u Domovinskom ratu. Pridružili su se predstavnici Zaprešićke HVIDRA-e i udruge roditelja poginulih branitelja Domovinskog rata. Delegacije grada i škole uputile su se u Nove Dvore, gdje je ispred kapelice Svetog Josipa služena sveta misa. Predvodio je vojni ordinari Republike Hrvatske, monsignor Juraj Jezerinac. Slavlje je uveličala klapa Hrvatske ratne mornarice Sveti Juraj. Uslijedila je povorka do obiteljske grobnice Jelačićevih, koju su predvodile Zaprešićke mažuretkinje Jelačićke, Pujački orkestar Zaprešić i Kuburaško društvo Ban Josip Jelačić. Prisjećajući se na život i djelo Bana Josipa Jelačića, predstavnici škole, grada i županije zapalili su svijeće i poklonili se velikanu koji je u povijesti ostao zapamćen kao izuzetan vojskovođa koji se borio za slobodu hrvatskog naroda. Upravo zbog toga ratna škola Ban Josip Jelačić nosi njegovo ime. Možemo reći da je ratna škola već internacionalna škola, jer njen program i kvaliteta programa i struktura predavača, profesora, što se učilišni, što privrednih iz privrede, uspješnih i politike i međunarodnih iz NATO-a i međunarodnih političkih tijela koje dolaze predavat obilježava kao jednu i kvalitetnu međunarodnu i programski i strukturom i sadržajem, a obuhvaća, izučavaju se strategijske uglavnom programi, operativno umijeće, strategijske operacije, međunarodni odnosi, geopolitika, geostrategija i tako. Nakon svečane ceremonije održan je sportski susret u športsko-rekreacijskom centru Zabršić. Prijateljsku nogometnu utakmicu odigrali su bivši i sadašnji polaznici ratne škole. Voda čini važan biološki i ekološki faktor živog svijeta na planetu Zemlje. Voda, nužnost našeg opstanka, bio je naziv tribine u organizaciji Zavičano ekološko društvo Zaprešić. Tribina se održava već 11. godinu za redom u povodu 22. ožujka Svjetskog dana voda. Da bi ukazali na probleme zagađivanje voda, a plus toga da bi vidjeli svaku godinu kako je naša voda, da li je kvalitetnija ili je više zagađenija. Znači da smo kroz ovih 10 godina dobili sve analize voda. Znači da je naša voda, nekad je bilo atrazina, danas ga je uopće u zanemarivoj količini. Znači da smo ljude upućivali da ne zagađuju okoliš, da ne zagađuju vodotokove, da je to sve direktno normalno vezano s izvorima pitke vode. Tako da je kroz tih 11 godina puno se poboljšalo. Upravo o stanju pitke vode u Zaprešićkom kraju bilo je riječ na održanoj tribini. Na pitanja građana odgovarali su djelatnici nadležnih institucija, a najviše ih je zanimalo zašto je voda tvrda i puna kamenca i utječe li to na njezinu kvalitetu. Građani Zaprešića piju zdravstveno ispravnu vodu, kontroliranu i nema nikakvog straha da bi bilo nešto što nije pogodno za zdravlje i za općenito konzumaciju ljudi.
Također postavljalo se pitanje dolazi li do gubitka vode u našem vodoopskrbnom sustavu. Gubici vode su posljedica, ne znam, samog vođenja sustava, znači postoje gubici na mreži, kod mjernih instrumenata, znači jedan dio vode uopće se ne registriraju mjerni instrumenti, događaju se puknuća cjevovoda. Sad raznim metodama, znači praćenja protoka vode, tlakova u mreži mogu se pratiti i smanjivati. Znači mi smo sada u fazi da uvedemo na više mjesta u mreži mjerenja protoka. Pratit ćemo tlakove više nego do sad. Znači ugradit ćemo mjerne instrumente i samim tim ćemo dobiti bolji uvid, znači što se događa na našoj mreži i polako smanjivati i sprečavati znači te gubitke. Uz vode razgovaralo se i o novom načinu odvoza komunalnog otpada koji će se od 1. travnja početi obračunavati po volumenu. Građane je zanimalo hoće li zbog promjene jedinice morati više plaćati zbrinjavanje otpada. Što ste korisno i zanimljivo saznali na današnjoj tribini? Mnogo toga. Ja sam se ja dosta bavio sa vodama u životu i to mi smo nešto i pisali o tome. Zato se me postavlja pitanje i o atrazinu i o tim raznim pesticidima koji se mogu biti u vodi i tako dalje. Dobio sam dobre odgovore i zadovoljan sam s time. Jel? A ovo sa komunalnim otpadom, ta rješenja koja su postavljali ljudi su dobra pitanja i to nije dobro rješenje za sada. Valjda će biti bolje. Sve informacije o novom načinu obračuna mogu se dobiti u komunalnom poduzeću Zaprešić d.o.o.